sad ćemo ići za bravo, jel može? Može? 3, 2, 1! Početak adventa u Opatiji svečano je obilježen paljenjem lampica na glavnom boru na Merkatu. Dječji zbor davao je glazbenu podlogu blagdanskom ugođaju, a pao je i prvi snijeg. A je snijeg počeo padati, je to pravi snijeg ili? Ne. Nego? To su samo neke pahuljice. A vidi ga! Pun snijega! A oni najmlađi, kao i uvijek, najviše se vesele ovom dijelu godine. I što će ti Djed Mraz donijeti? Aparat za slikanje koji izlazi slike. Ove mlade pjevačice dugo su uvježbavale svoj nastup. S kim ste to učili pjevat? Sa našom učiteljicom Marinom Dadić. I što ćemo još ovdje danas vidjeti? Palit ćemo lampice. Se veselite Djedu Mrazu? Pošto znam da Djed Mraz su naši roditelji, veselim se. Da. A da li se veselite Božićnim praznicima? Da, nema škole. Započela su tako adventska događanja u Opatiji, koje su prošle godine donijela rekordan broj gostiju. Koji će trajati do 6.1. sljedeće godine. Program je jako širok. U organizaciji je to grada Opatije, turističke zajednice grada Opatije, festivala Opatija, kao svih hoteljera i ugostitelja. Ono što je bitno, cijela sinergija je ovdje. Lampice u ovoj urbanoj šumi osvjetlit će gotovo svaki kutak, a tamo će vas dočekati zbor patuljaka. Rasvjeta je nešto drugačija ove godine, malo smo ju smanjili, rasteretili smo travnjake i uvedeni su, postavljeni su tajmeri. Tako da u noćnim satima će se rasvjeta gasiti. To je malo ekološkije, štedimo energiju, a i one životinjice koje žive u zimskim mjesecima moći će lakše spavati kao i biljke. Radnim danom lampice će svjetliti do ponoći, a vikendima do 2 sata u noći. Od 7.12. točno u 5 sati otvaramo klizalište sa predstavom i to je ujedno i poziv roditeljima i onima najmlađima da dođu na ljetnu pozornicu gdje će biti postavljeno klizalište koje će biti praktički do zadnjega dana adventa na ljetnoj pozornici. Osim standardne ponude kuhanog vina, na štandovima ćete pronaći nezaobilaznu slasticu, fritule, koje dolaze u novom ruhu. Green Dream, znači kombinacija pistacija preljeve i pistacija mrvice. To je nešto što je najviše ljudi vole u ova zimska vremena. Kako se kreću cijene? Cijene su, znači, 5 eura je 7 porcija, 7 fritula u porciji i, znači, to je s jednim preljevom, a svaki sljedeći dodatak je 50 centi. Ukrašene gradske ulice i trgovi, klizališta, glazbeno-scenski događaj na prekrasnim lokacijama uz more, sve je to dio zimske čarole adventa u Opatiji. Sve je lijepo, ali Šporer je meni osobno najljepši. Znači svaki vikend je živa muzika, puno ljudi, toplo je, natkriveno, znači skriveni ste od kiše, tako da po meni definitivno Šporer. Opatija nudi advent od mora do gorja, točnije Učke, gdje će se od 13. do 15. prosinca odvijati božićna bajka u parku prirode.